kudat kozna stižeš ti i letiš zlatna kao sni. U nas ćeš možda pčelice i prijatelje naći gle. Zar ne ti nisi ona vraška mala Maja, ljubka mala skitalica Maja? Maja, nek ti cijeli svijet bude vijeli šaren svijet. Ako traži sreću, znaj tad mala Maja, da je tražimo svi s tobom Maja. Leti, traži mala Maja, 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 Maja. I sretan, sretan put. Dobar vam dan. Kako ste? Dobro. Drago mi je, drago. Joj, zaboravio sam predstaviti se. Ja sam zeleni skakavac. Zovem se Flip. Da, Flip. Volio bih vam ispričati nešto zanimljivog, ali što kad se ma baš ništa zanimljivog ne događa. Znajte, život zelenog skakavca baš je dosadan. Barem ja tako mislim. Skačem amo tamo, žderem travu i čekam. Čekam da se što god dogodi. Ali ništa. Oh, koje li dosade. Gle, pčele se vraćaju u panj. Brižljivo su sakupljale med. Dobar vam dan, pčelice! Zdravo, drage moje pčelice! Ništa. E, baš bi mogla reći dobar dan. Iako, znam da imaju puno posla. Joj! Sakar su vjetar podigle da mi šešir uletio. A gdje se sad izgubio? Aha! Evo ga ispod lista. Što opet traži? Hej! Što je? Čudno. Uz malo sreće, ipak se nešto zanimljivog događa. Aha! Već znam. U pčelinjem panju iza velike jelke sigurno ide nešto naopako. Što ako bih skoknuo i pogledao? Stani, Lozinka. Kako? Ne puštate me u panj? Zar ne znate tko sam ja? Lozinku, bez Lozinke ne smije nitko u panj. Ovo je smiješno. Pa zar me stvarno više ne poznajete? Pa ja sam Kasandra. Kasandra koja vas je odgojila i podigla. Kasandra? Pa da. Danas je značajan dan. I ako ne dopuštate da uđem u panj, zagušit će se vaša braća i sestrice. Žalim, ali tako su nam zapovjedili. Oh, zapovijest gore ili dolje. Toliko soli morate imati u glavi da znate kada se smije činiti izuzetak. A rođenje pčelica je izuzetan dan. Rođenje pčelica. Joj, stvarno nismo znali da je o tome riječ. Smijem li ući? Da ili ne? Da. Svakako, svakako, samo izvolite. Evo me, nisam zakasnila. Nisi, a ipak smo te već nestrpljivo očekivali. Rođenje pčelica, samo što nije započelo. Hej, evo me! Joj!
kako su slatko ispale. Dolazim, pomozi. Evo, žurim. Stigla sam. Dobar dan. Dobar dan. Gdje sam? Kuda? Ovdje, ovdje. Stani da uvrstu, molim. Evo i mene. Što je to? Zar nema nigdje nikoga? Ne mogu izaći. Pa lijepo je započelo. Baš sve moraš sam. Hej, zar nikoga nema? Čekamo te, izađi, hajde, hajde izađi, zadnja si, Maja. Maja? Koja Maja? Zar sam ja Maja? Zašto me zovete Maja? Pa jer, pa svatko mora imati neko ime. A zato, a kako se ti zoveš? Ja sam teta Kasandra i brinut ću se o tebi dok ne postaneš velika pčela. Hajde, hajde, požuri, požuri. Baš sam sretna izvan ćelije. Tamo je bilo tako tjesno i tamno. Tome si sama kriva. Tvoja braća i sestrice već su davno izašli. Zašto i ti nisi? Upravo sam tada nešto lijepo sanjala. Što si rekla? Da mi pčele sanjamo? A što si sanjala? Jednom ću ti već ispričati. Bilo je tako veselo. A što sad? Da skočim ili ćete me odmah? Ne, ne, nikako. Sačekaj, Majo. Dolazim k tebi. Položit ćeš me na ruke kao novorođenče. Dođi, djete. Igranju i maštanju je kraj. Kamo lete tolike pčele? Skupljaju se u roj. Što skupljaju? Rekla sam da stvaraju roj. Ne razumijem. Pa to još ne možeš shvatiti. Najprije ćeš naučiti jednostavnije stvari. A zašto stvaraju roj? Zato što to čine otkad pamte. A otkad pamte? Oh. Zašto mi ne objasniš? Dakle, pričekaj da narasteš. Kako ću nešto naučiti kad mi nitko ništa ne želi objasniti? Ali, dijete, polako, polako, jedno za drugim, a ne sve odjedno. Hajde, pridružimo se pčelicama. Kako to, jedno za drugim? Tvoja glavica je premalena da bi mogla naučiti i razumjeti sve u isti mah. Već znam, ne želiš mi objasniti zato što ni ti ne znaš. Zašto se smiješ? Nema tu ništa smiješno. O, dijete, dijete. Hajde, hajde, a sad kreni. Zuje pčelice. Aha. Vjerojatno će se rojiti i zato su tako nemirne. Pa da, svijet je ugledalo mnogo malih pčelica i zato moraju stvoriti drugi dom. Provjerit ću kroz prozor. Znati zašto. I ne zapitkuj stalno. Zašto? A zašto i zašto? Istrošit ćeš jezik, da znaš. Kako blješti tamo gore, što je to? Majo, tu ostani! Ovo je izlaz u svijet, zar ne? Samo što ja ne smijem tamo te tako sami. Dobar dan, pčelice. Upomoć! Upomoć! Joj!
dede. Tako strašan ipak nisam. Koliko si se prestrašio? Teta Kasandra! Teta Kasandra, gdje si? Što je? Što te tako uplašilo? Što je bilo ono tamo gore? Ma to je bio Flip. Zeleni skakavac, ljenčina. Živi sam, što je nama pčelama posve nerazumljivo. A zašto? Ma čuj, Majo. Pa nisi ti jedina i ne mogu se samo posvetiti tebi. Tu su i drugi, razumiješ? Pa razumijem. Drugo sače, a u čelije polažu za jašca. Iz njih će proviriti male pčelice slične tebi. Vidi, u svaku čeliju stavi jedno jajašce. Zatim dolazi sljedeća radilica i sa voskom prekrije ulaz čelije. Ovo su pčele radilice koje rade jedino u panju. Grade sače i opskrbljuju ih jajašcima. Moraju biti vrijedne, jer naša kraljica matica snese svaki dan mnogo, mnogo jajašaca. Čudno. Teško ti je zamisliti da si i ti nekada bila tako malo jajašce. Ha? A zašto u svakoj ćeliji nalazi se samo jedno jajašce? Ja bi stavila dva. Kad bi se pčelice izlegle, bile bi zajedno i mogle bi se lijepo zabavljati. Kad si sam, dosadno je. Ali Majo, pčelice dolaze na svijet zato da rade marljivo, a ne zbog zabave. Ti me, Majo, iznenađuješ. Toliko čudnih pitanja do sad mi ni jedna pčelica nije postavila. Ipak je bolje da su u jednoj ćeliji dva jajašca. Stoljetna iskustva pokazala su da je tako najbolje. A zašto je tako najbolje? Mogli bi napraviti veliku, veliku ćeliju za mnogo jajašaca. Kako bi tamo bilo veselo. Izvrsno miriše. Gladna sam, teta Kasandra. Što to miriše med? Da su već sve ćelije pune meda. Da, tu spremamo med za zimu. Moram ga malo probati. Majo, ne diraj. Pčelice ne jedu med. Ma puno ga ima. Izvrstan je. Oh, joj, padam! O, ti zločesto dijete, pogledaj se. Drži se. Hop, hop. Ali ljeplje, ne mogu ni maknuti krilima. Ma kreni već jednom, vrijeme za školu. Sutra, ili najkasnije preko sutra, prvi put u životu odletjet ćete iz panja i upoznati plavo nebo. Molim? A što je to plavo nebo? Pričekaj da odletimo iz panja, pa ću ti onda objasniti. Morate znati da vani nije sve tako lijepo i zabavno kao što vi mislite. Zato ni jedna pčelica ne smije sama izvan panja. Razumiš li, Majo? Da, razumijem. Vani vrebaju mnoge opasnosti. To ja već dobro znam, teta Kasandra, jer već po drugi put ponavljam razred. Ti, Vili, znaš da je stršljen, kojega vidite na slici, naš najveći neprijatelj, zar ne? Da, svakako. 10 puta je veći od nas. Joj, zagrimo se! Djeco, nisam vas htjela.
htjela prestrašiti. Budite bez brige, u panju nema stršljena. Hajde, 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 na svoja mjesta. Na mjesta. Evo, evo. Na ovoj slici vidite žabu. Ne letite nisko iznad vode. Ako vas dohvati svojim brzim i ljepljivim jezikom, nema vam spasa. Teta Kasandra, znači ne smijemo letjeti tamo gdje žive žabe? U redu je, Vili, u redu. Svi to morate zapamtiti. Kako će me? Jesi li ti, Vili? Ko? Ja? Ja sam Vili. Ja sam Maja. Čuo sam već o tebi. Stvarno? A što? Samo loše, znaš? Tišina! Mir tamo! Kao i sve, tako i svijet ima dva lica. Jedno je bijelo, a drugo crno. Ako pada kiša ili ako grmi, tada je crno. U takvim prilikama morate odmah odletjeti u panj ili skloniti se pod lišće. Naprimjer, što bi danas, pošto pada kiša i grmi, učinila pametna pčela? Da li ti to znaš, Vili? Mora ostati u panj. A što bi se dogodilo da usprkos tome pobjegne? Zar ti nisam lijepo objasnila? Ako je vani ružno vrijeme, strašno buka. Ne, ostanite na mjestima! Vraćam se odmah! Što? Mislim da su morali već mnogo prije zatvoriti rupu. Majo, kamo si krenula? Provirit ću malo u svijet. Je, ostani tu. Ne smiješ izlaziti, Majo. Čuješ li, Majo? Strašnog li vjetra? Kako puši? Bog me ovakav svijet i nije ni malo zabavio. A što li je to? Cijepaju se crni oblaci. A tamo gleda plavo. Kad bi barem vjetar prestao. Zrake sunca proviruju iza oblaka. Vidi, sada svijet izgleda sasvim drugačije. Oh, kad bi barem zauvijek bilo tako lijepo plavo nebo. Toliko želim izletjeti u taj svijet. Majo! Joj, neposlušno li djeteta? Majo! Gdje si se sakrila? Tu sam, teta Kasandra. Vražije dijete. A što sam te učila, ha? Znaš, teta, tako je puhalo pa sam... Slušaj, Majo, neposlušno dijete mora za kaznu odmah u krevet. Ali... Kod bi stigli kad bi svatko radio što mu padne na pamet? Stvarno nisam mislila ništa loše. Željela sam jedino pogledati svijet. E, a sad je dosta. Ne volim previše radoznalu djecu. U krevet. Pa idem. Nije pravo da sam pobjegla, ali želim li saznati kakav je svijet, moram odletjeti iz panja. Pa što bi tu zapravo moglo biti loše? Znam. Moram paziti da me sljedeći put nitko ne vidi. Thank you.
kuda tko zna stižeš ti. I letiš zlatna kao sni. U nas ćeš možda pčelice i prijatelje naći gle. Zar ne ti nisi ona vraška mala Maja, ljubka mala skitalica Maja? Maja, neki cijeli svijet bude lijevi šaren svijet. Ako traži sreću, znaj tad, mala Maja, da je tražimo svi s tobom, Maja. Leti, traži, mala Maja, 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 Maja. I sretan, ohohohoho, prekrasno jutro. Najljepše je u rano jutro popiti kapljicu slatkog soka. Dobro jutro, drage pčelice. Tako rano, a već ste vrijedne. Jakog li zračnog prometa u rano jutro? Zbog čega? Aha! Tamo leti kraljica matica. Znači, pčele se roje. Krilima! A zašto? Majo! Majo! Već mi je dosta svojih zašto! Bilo bi bolje da pomogneš! Vidi, sad će se topit! Topit će? A zašto se topi? Ostalo su više toplo u panju od tolikih pčela i zato jedino propuh može ohladiti sače. A zašto treba ohladiti sače? Vrućina topi vosak u kojemu se nalaze jajašca i mladunčad. Ličinke mogu umjeti. Oh ne, rado ću pomoći. Što se to zbiva? Diže me u vid. Maj, Majo, kamo ćeš? Ostani tu. Majo, nije ovo sat letenja. Ne znam drugačije. Diže me ovo brzo mahanje krilima. Dobro je. Sve je dobro prošlo.
Sretno je završilo. Same su bile krive. Tolike sobe u jednom panju. Ja imam svoju rupicu gdje prespavam noć. A tamo nije tako toplo. Poslije ovog uzbudljivog događaja prijaće još jedan gutljaj soka. Djeco, najveći neprijatelji pčela vrebaju u tami. Zato noću ne smijete napuštati panj. To dobro upamtite. Teta Kasandra, smijem nešto upitati? Možeš. Kada ćete nam dozvoliti da poletimo u svijet? Tako je divno, a mi sjedimo u ovoj rupi. To ste nam obećali već prošli tjedan. Imaš pravo. Stara pčelinja poslovica glasi, iskustvo je... Iskustvo je najbolja škola. Vili, vili bezobrazniče. Dakle, djeco, ako ste naučili, možete poletjeti. A kada? Samo prazna obećanja, jer sve ne mogu nikad naučiti. Ako budete vrijedni, već ovo poslije podne. Teta Kasandra! Oh, došla si konačno. Oprostite, ali svima sam morala reći da ću danas prvi put letjeti. Morala sam i krila očistiti. Pogledajte kako se sjaje. U redu, u redu. Dođite, djeco, djeco. Počinjemo. Izgleda previsoko, a? Visoko? Šta ovdje? Ni govora. Pa onda probaj ti prva. Ja? Ja upadam, upam u čelu. Eto vidiš, to je zato što želiš previsoko letjeti. Neka sada poleti. A dobro, gdje je Vili? Čudno, s vama je krenuo, zar ne? Da nije obolio. Idem vidjeti. Vili, Vili. Ti si, Majo. Idi da ti ne odlete. Već su odletile. A što ćeš ti tu? Danas nisam raspoložena za letenje. Ali to nije istina. Dobro znam da ti je to najveća želja. Ostala si samo zbog mene, zbog toga što ne znam letjeti. Ma koda je važno da sam ostala. Ostala si zato jer znaš da me strah. Ma ti si svašta umišljaš. Da ne znam letjeti, ne umišljam. A istina je da... Istina je stara pčelinja poslovica. Prijatelj je najveće blago. Ej, ne plaći više. Ma sve će biti u redu. Ne mogu. Još samo malo juhice od cvjetnog praha. To ti daje snagu. Ne mogu više. Puknuću. Ma nećeš, popi još samo ovu šalicu. Ne mogu, stvarno. Slabo mi je. Majo, Vili, pa gdje ste, djeco? Tu smo. Što ti je? Puknuću. Maja misli da nemam dovoljno snage za letenje, pa sam morao popiti 7 šalica medenog napitka. Majo. A sad brzo za mnom, čekaju vas. Kakav miris?
To vjerojatno miriše cvijeće. Cvijeće, zdravo! Ja sam Maja, pčelica Maja. Smijem li skupiti malo meda? Kupljanje meda je na početku zanimljivo, onda postaje dosadno. Ne smijem se sladiti, ali što mogu kad je med tako dobar? A sad lončić je pun. Moram se pohvaliti i pokazati koliko sam skupila meda. Kako je težak! Odmorit ću se na ovoj grani. Tako. Jao! Grana je prohodala! Ja sam gusjenica, a ne grana. Odmarala sam se, a ti tek tako. Hop. Na mene, kakav bezobrazluk. Oprostite, nisam znala da niste grana. O, prolilo se... Ovo je prvi maj neuspjeh. Ko se to podsmjehuje? Tko je to rekao, Maja? Ja. Ajo, pusti. Ne moraš se bojati mene. Ja sam Flip, zeleni skakavac. Tvoj prijatelj. Hop. Opla! Hej, gdje si? Tu, na listu. Opla! Odakle me poznaješ? Poznajem te od rođenja. Zar od tada? Da, da. Opla! Hop! K vragu! Uvijek nestane kad ga želim nešto upitati. To je moja navika. Inače, ne znam što da radim. A kada tebe slijedim, od srca se nasmijem. Nije lijepo od tebe što mi se podsmijehuješ. A to ne. Samo se zabavljam. Priskočit ću ti u pomoć u nevolji. Previše si radoznala i zato ćeš često biti u opasnosti. Zdravo. Pričekaj, Flipe. Bog me taj zna skočiti. Pola se izlilo. Svi lončići za met morali bi imati poklopac. Skupit ću još malo. Dakle, draga moja djeco, danas ste naučili skupljati med. Jeste li zadovoljni? Ha? Što mislite? Samo... Nije pametno toliko napuniti lončić kao što je Maja učinila. Sa prepunim lončićem nemoguće letjeti, a osim toga izlijevamo sadržaj. No, mir, molim, mir. Prilikom leta dobro otvorite oči. Čuvajte se pauka i njegove mreže. Sjećate se što sam rekla? Pauk je naš najveći neprijatelj. Jo, majko. A gdje je Maja? Joj, tek što sam se okrenula i nema je. Tamo, leti, pogledajte. Silazi, Majo, odmah. Maja! Uhvatite me. Joj, paučina, pazi. Evo me, kuku. Igremo se skrivača. Čuj me, Majo, zar te nisam učila da se čuvaš paučine? Ne čujem te, šta je? Rekla sam ti da se čuvaš paučine, a ti uvijek nestaneš u krivom trenutku. Kamo letiš, Majo? Tu sam. Nemoj, pazi!
Majo, leti pamet toliko u mrežu. Majo! Obećao sam joj pomoći u slučaju opasnosti. Kako? Znam. Rastrgat ću mrežu. Pozor! Za dlaku pa. Majo! Molim! O, to si ti, Flip! Majci, li ti svjesna toga kako si opasnosti izbjegla? Ne razumijem. Pa, zar nisi vidjela mrežu? Mrežu? Koju mrežu? Oh, Majo, pa ja nisam tvoj učitelj. Pitaj tetu Kasandru. Opa! O čemu da pitam? Vidi ga kakav je, odmah nestane. Majo, s mjesta kući. Pa već idem. Evo nas kod kuće. Pažljivo predajte med. Pazite, ne proljevajte. Joj, bila sam tako vrijedna, a sad sam sve prolila. Oh. Nesretnica, nesretna. Jadnica, ne volim podsmjehivanje prijatelju u nesreći. Skupit ću za nju lončić meda. Ne mogu letjeti, teta Kasandra, što ću sad? A kad padne noć, o pomoć! Opla! Što je? Što se dogodilo? Ne mogu letjeti, Flipe! Pa da, krila su ti mokra. Ja, znaš što? Popni se meni na leđa. Odnijeću te u panj. Nadajmo se da će se krila do tada osušiti. Hajde. A joj, opašću. Uhvati se čvrsto i bit će u redu. Skakaću visoko. Opa! Divno! Još! Hop! Opa! Vjetar mi zviždi oko ušiju. Joj, kako je visoko, Flipe! Drži se čvrsto! Pazi na lončić! Skočit ćemo još više! Hopla! A krila? Suha su, hvala, vidi. Doviđenja, Flipe. Doviđenja, Majo. Najrađe bi zauvijek ostala vani. Divno je letjeti. Pod sobom vidiš cijeli svijet. Istina je, kad visoko letiš, nisko padneš. Ali što kad je svijet tako lijep? Još ću letjeti. Uzletjet ću do sunca.